30. obljetnicu djelovanja i postojanja uz brojne uvažene goste obilježili su danas članovi udruge Sindikata umirovljenika Hrvatske Podružnice Pula. U prostoru Centra za mirovne studije svečanom sjednicom Sindikat umirovljenika Hrvatske Ogranak Pula obilježio je jutros 30 godina rada i djelovanja. Riječ je o udruzi u kojoj broj članova iz godine u godinu varira, ali u prosjeku broje oko 2000. Aktivni članovi udruzi su zapravo volonteri koji u sklopu svojih aktivnosti pružaju podršku pomoći u kući, organiziraju druženja i zajedničke izlete. Jedna danas prosječna mirovina je tek 35% od prosječne plaće, onda to pokazuje sve koliko je to teško. Znači, na nivou države nešto se radi, međutim, sve ono što se radi ne stigne pokriti onu drugu stranu troškovnu koja raste, nažalost, brže od ono što rastu mirovine. Drago nam je da danas imamo jedan ovako svečani dan koji pokazuje koliko je pulska podružnica umirovljenika marljiva, vrijedna, uporna i aktivna. Kazala je posebna gošća, zamjenica predsjednice i voditeljica pravnog savjetovališta na razini Sindikata umirovljenika Hrvatske. Istina je da umirovljenici dobivaju pomoći vlade i slično, ali to nije trajno rješenje. Dakle, umirovljenici smatraju da cijeli mirovinski sustav treba drugačije posložiti, kvalitetnije i bolje. Ne samo za sadašnje umirovljenike, koji su najmanje važni, reći ćemo, nego i za one buduće koji su najvažniji. Grad Pula je izuzetno ponosan na rad i djelovanje udruge sa ciljem zaštite i promocije prava i interesa umirovljenika i starijih osoba. Isto tako, kroz mjere, programe i projekte, uvijek se trudimo pronaći način za pomoć i podršku umirovljenicima, kazala je zamjenica pulskog gradonačelnika Ivona Močenić. Veliku obljetnicu koja se slavi u godini kada i Istarska županija obilježava i svojih 30 godina od osnutka, čestitao je istarski župan. Mislim da kao zajednica doista trebamo skrbiti onima koji su svojim radom i svojim doprinosom na neki način nas mlađe generacije zadužili. Imate li neke daljnje planove i projekte što se umirovljenika tiče? Pa dobro, danas je Istarska županija lider kad govorimo u Republici Hrvatskoj. Mi smo izgradili zajedno sa gradovima dom za stari u Labinu, dom za stari u Pazinu, proširili dom u Buzetu, krenuli sa izgradnjom doma, odnosno proširenje doma Alfreda Štiglića u Puli kako bi osigurali smještene kapacitete. Ali to je onaj, rekao bih, hardware, bitan jednako tako i software, dakle to su različiti programi, različitih udruga, kao što je Sindikat umirovljenika, imamo i Maticu umirovljenika, imamo druge udruge, prema tome kako bi se njima život upotpunio sadržajem. A da umirovljenicima teško je, slažem se, dakle, generalno život na obali je skuplji nego život na kontinentu, a nažalost mirovine jesu takve kakve jesu. Svečana skupština je nastavljena izlaganjem o povijesti i aktivnostima Pulske podružnice Sindikata umirovljenika Hrvatske.